Čine Vičevića, radio televizija. Jučer ste nakon sjednice predsjedništva HDZ-a rekli da ste bili u kontaktu, da ste zvali glavnu državnu odvjetnicu nakon jučerašnjih izjava predsjednika Milanovića o ministru Banožiću i DORH-u. Predsjednik danas kaže da je to protuustavno za opoziv i za izgon iz političkog života. Što kaže Dejan? Gledajte, vi ste svjedoci, a mediji u medijskom ste svijetu, a javnost to prati. Dakle, mi smo bili u proteklih mjesec dana svjedoci huškanja od strane ovoga moskovskog čovjeka na Pantovčaku protiv prije svega zastupnika u Hrvatskom saboru, Hrvoja Zekanovića, koji je, kao što znate, optuživao da je počinio kazneno djelo, da ga treba uhapsiti i tako dalje, radio jedan nevjerojatan pritisak na pravosudne institucije, osobito na državno odvjetništvo i policiju. Nakon toga je sada krenuo u istom tonu huškati i optuživati ministra u vladi, on konkretno slučaju ministra obrane Banožića, da je njega treba uhapsiti, da je kriminalac, da treba ići u zatvor i tako dalje. Dakle, to je jedan nedopušteni pritisak na tijela državnog progona, dakle na državno odvjetništvo, koje, koliko je meni poznato, niti na jedan, niti na drugi slučaj, u proteklih mjesec dana nisu reagirali. I točno, ja sam to namjerno zato i rekao, da sam digao telefon i nazvao glavnu državnu odvjetnicu, gospođu Hrvoj Šipek, da joj kažem, vi ste 4. lipnja 2020. kada sam ja tada kao predsjednik vlade, mjesec dana prije izbora, bio neki slučaj gdje je isto bio neko od HDZ-ovih članova ili optužen ili čak uhićen, ne mogu se točno sjetiti, rekao da očekujemo DORH-a, čiju neovisnost poštujem, da gledaju i neke druge dijelove Hrvatske, gdje postoje neki slučaj o nekim drugim strankama i nekim drugim pripadnicima nekih političkih stranaka, i DORH je na to reagirao odmah. Poslali su priopćenje. Sutra da. Ovdje mjesec dana moskovski čovjek na Pantovčaku, dakle proruski angažirani čovjek kojeg je hrvatski narod dao povjerenje, nažalost, huška na saborskog zastupnika i na ministra obrane. To je nedopustivo. I poanta mog poziva, i zato sam to i rekao hrvatskoj javnosti odmah da sam nazvao državnu odvjetnicu, je da vidim u čemu se radi. Zašto se dopušta da neko radi pritisak na DORH, i to na člana vlade i na saborskog zastupnika, a da to isto tijelo ne reagira. A pritom, kad je bio jedan slučaj u kojem sam ja puno blaže nešto kazao, ajde pogledajte malo i u dvorišta nekih drugih, se reagiralo dan nakon. Nema dvostrukih aršina. To je poanta. A ove teze o tome kako poimati neovisnost sudske vlasti, izvršne vlasti, zakonodavne vlasti, tijela progona, o tome da je to za opoziv ili za to za izgon, tako poimanje načela vladavine prava, pa to je za malu djecu. To je za malu djecu. Ja sam predsjednik vlade, vodim računa o tome da poštujem u potpunosti neovisnost institucija i rad DORH-a i rad policije i ne bavim se saznanjima protuzakonitim o tajnim izvidima. I naravno da je moj upliv na DORH tako velik, tako svakodjelan, tako snažan, pa da smo onda u proteklih, ne znam koliko godina, imali slučajeve u kojem postoji ministar Horvat, postoji potpredsjednik Milošević, postoji ministar Aladrović, a da ne kažem što je bilo prije. Pa će onda u tim okolnostima netko nama prebacivati ili meni da imamo neka utjecaj na državno odvjetništvo. Ne. Ja zovem za to, imali smo i drugih tema, postoje druge važne teme koje razgovaramo, da ne dolazi u obzir da neko poput njega, ko radi nedopušteni pritisak na DORH, huška, provodi hajku, i to u koordinaciji sa nekim zviždačima, pod navodnicima, koji dobiju posao kod političke oporbe, evo ovako, bez problema, i određenim krugovima, na ministra obrane ili na zastupnika u saboru, a da ovdje nema reakcije. Čemu dvostruki aršin? To je poanta tog upitanja. Ne pritisak, nego vrlo jasan i argumentiran stav o tome da je to neobično.
i da ne možemo imati dvostruki račun. Ne može se na nekoga šutiti, ne može se nekoga šutiti, a na nekoga reagirati priopćenjem i to za puno blažu stvar. Dakle, ovakav pritisak na državno odvjetništvo je nedopustiv, ne od strane mene, nego od strane njega. To je plan. I to je to.